mi oporezujemo zaradu. Znači, niko u tome ne gubi. Ako je neko zaradio 10 kuna na štednji ili 10 kuna na dionici, onda može platiti 1 kunu. Ljubo Jurčić izjavio sinoć kako ni socijaldemokrati dođu li na vlast neće oporezivati zaradu na dionicama ako je ispod 50.000 kuna. Želimo stimulirati široko dioničarstvo među običnim građanima, među radnicima, među ljudima. Sve se više stvara osjećaj da se samo može dobro živjeti trgujući, a ne proizvedeći, i to je zapravo prevara. Da bi SDP, ako dođe na vlast, mogao izbaciti vjeronauk iz osnovnih i srednjih škola. Stajalište SDP-a je da je vjeronauk utemeljen u školama na međunarodnom ugovoru i da to nećemo mijenjati. Jednu listu za skore izbore socijaldemokrati neće imati. Zoran Milanović bio je jasan. Socijaldemokrati ne trebaju izaći sa listom za dijasporu. Dok stranački šef Milanović govori o ukidanju glasovanja za iseljenike, Jurčić i među njima traži podršku za svoj gospodarski program. Razgovarat ću s Ljubom, nemam pojma. U nas se to kaže kad malo dijete ne zna hoće li piškit ili kakit, pa mislim tu je negdje to otprilike. Ne želim srpski kapital ovdje, mora se paziti koji kapital dolazi. Šetnja s Radunom možda bi za šefa SDP-a bila još ugodnija da nije morao sanirati posljedice izjave svog kandidata za premijera. Ovo je Milanovićev novi limeni ljubimac. Vožnja šefa socijaldemokrata u buduće će biti ugodna i sigurna. To je automobil, dakle 2 tone pleha i guma.